konferenciju o kontrolingu. Imaju li perjanice hrvatskog gospodarstva stvarni kontroling i ako ga imaju, slušali ga ko? 50% hrvatskih poduzeća nemaju jasno strateško usmjerenje. I to smo ispitivali praktički najbolja hrvatska poduzeća, što je frapantno u stvari. Ispada da nemaju dovoljno ili motiviranosti ili da nemaju dozvolu da nešto takvo rade.